Pozdrav svima, ja sam Melita Manojlović, ovo je priča o zakonu privlačenja. Nastavljamo video o kreiranju. U proteklom videu sam vam objasnila kako zapravo se baviti svojim uvjerenjima na onaj energetski način, kako mi u energetskom polju možemo osjetiti svoje blokade, kako ih možemo otpustiti. Sad ću se nastaviti na taj video. Dakle, tamo sam rekla da trebamo pozitivno afirmirati svoju istinu koju želimo živjeti ili takozvanu alfu i da je zvuk onaj koji povezuje nematerijalni sa materijalnim svemirom. I rekla sam vam da izgovarajući tu alfu fokusirate se na svoje osjećaje, na emocije i na misli koje vam se dogode u tom trenutku i da ih onda stavite u prvi plan, da im date pozornost tim negativnim mislima i da ih pojačate na najjače, da se znači fokusirate prije toga na tu negativnu misao, da je pojačate i da je onda otpustite. U tom procesu dogodit će vam se da ćete osvijestiti jako puno toga što se nalazi u vama, a vezano je uz uvjerenja koja blokiraju da dođete do svoje želje. Bitno je u tom procesu da pratite sebe, da u početku vam neće biti jednostavno ući u taj svoj unutarnji sustav, ali što više to radite i što više izražavate namjeru i svemir će vas podržati u tome, jer uvjerenja koja su nama negativna, ona definitivno žele izaći van, ona definitivno žele biti izliječena. I zato je važno da primjećujete u trenutku kada izgovorite to svoje tjelesno, emocionalno i stanje misli i da u odnosu na to reagirate na način da to razgrađujete što više na onaj način kako sam vam objasnila u proteklom videu. U ovom videu vam želim dodati da tom prilikom obratite pozornost i na misli koje vam tada dolaze, jer ne samo da će vam doći misli kao uvjerenja koja vas blokiraju, nego će vam doći i situacije u kojima su ta uvjerenja nastala. Dakle, podsvijest jednom kada dozvoli, kada da omogući da se uvjerenje izliječi, da ono izađe van, ona tada daje sve relevantne informacije koje su vama važne da osvijestite taj nesvjesni program koji jednostavno s vama upravlja. I zato je jako važno da obratite pozornost na te misli koje se u tom trenutku događaju. Znam da u početku neće biti tako lako i da možda neće biti ni nikakvih misli, nego da će biti samo tjelesnih i emocionalnih reakcija, ali budite uporni. Što više to radite, to ćete više negativnih uvjerenja razgraditi. E sad, ako je neko od tih uvjerenja koje osjećate tjelesno, emocionalno ili mentalno, tvrdokorno i ne da se razgraditi na ovaj način koji sam vam objasnila, onda ćete sastati i detektirat ćete to što vas blokira na način da ćete osjetiti. Ako je to osjećaj, osjetit ćete ga gdje se on manifestira u tijelu. Ako je to misao, onda ćete se pitati što ova misao u meni budi, koju emociju proizvodi. Pa ćete opet doći na osjećaj, jer misli i osjećaj i emocije i tjelesne reakcije su povezane. I tada kada detektirate taj osjećaj, onda ćete malo porazgovarati s njim. Porazgovarat ćete s njim na način da ćete ga pitati kada je prvi put postao dio vas. Kada izrazite tu namjeru i to pitanje postavite,
svemir će vam odgovoriti, pojavit će vam se slika, situacija kad je on prvi put postao dio vas. I kada to osvijestite, tu situaciju, onda je potrebno da sagledate potpunosti tu situaciju, da vidite koja je to je najčešće trauma koju ste proživjeli. Biće to možda nešto jako važno što vam se dogodilo u životu, ali bit će i jako nevažno, jer uvjerenja koja smo mi stvarali kroz život, ona su, koja su danas na nas djeluju negativno, ona su ostavila negativan trag, ali su se vrlo često događala u trenucima kada smo bili djeca i kad se događale neke stvari koje mi jednostavno tada nismo mogli apsorbirati, a danas kad pogledamo na tako nešto, smiješno nam je naravno. Ali pošto sve pohranjuje i zajedno sa informacijom koju prima, pohranjuje emociju i onda blokira s tom emocijom, onda jednostavno ona ostaje takva pohranjena i to je taj nesvjesni koji nas blokira iracionalno. I dobit ćete, znači, kad zatražite odgovor kad je prvi put taj osjećaj postao dio vas, jer on egzistira u vašem energetskom polju, čim se ona energija želje ne može učitati, znači da on egzistira u energetskom polju već određeno vrijeme. I da ga pitamo kad je nastao prvi put. Kad taj odgovor dobijemo, pojavi se slika, situacija, tada morate se pozabaviti malo tom situacijom, dakle involvirati se u tu situaciju, šta se tada dogodilo i pogledati kako ste se tamo osjećali. Na primjer, da je ta situacija, ne znam, u djetinjstvu, recimo da ja sad osvijestim da imam tu neki loš osjećaj, dok kreiram, dok izgovaram svoju alfu i ona me odvede u prošlost gdje sam recimo u djetinjstvu pala i mama mi je rekla da sam kilava, što je moja mama znala govorit. A umjesto da mi je to rekla, trebala mi je dati podršku, poticaj i tako dalje. I onda kada pogledam na tu situaciju, prvo sa odmakom, kad je pogledam, ona više nema tu snagu, ona je već osviještena, ona je već otpuštena, ali drugo što trebate napraviti jeste da definirate što je to što vam je tada trebalo, pa da se bolje osjećate. Ako sam se ja osjećala jadno jer mi je mama rekla da sam kilava, pogledam to dijete, vizualiziram to dijete ispred sebe i pitam ga što je htjelo za sebe tada. Što bi rađe imalo? A dijete kaže, pa podršku, zajedništvo. Ili ne moram pitati dijete, mogu samo zaključiti što je trebalo. Maloj Meliti sa 5 godina kad je pala, kad je stvorila to uvjerenje, pa da se bolje osjeća. I kad to definiram, onda pošaljem maloj Meliti tu energiju, te resurse, to zajedništvo, tu podršku na način da vizualiziram kao da to zajedništvo, podršku upakiram u jedan poklon i predajem joj to. Znači, dakle, na taj način mijenjamo našu internu predodžbu o nekom zapisu, o nekom uvjerenju koje smo nekad proživjeli. I kada to damo djetetu u tim godinama, na njegovom energetskom polju se nešto mijenja. Ono postaje vedrije, bolje raspoloženo, samopouzdanije, kako god. I nakon što se njegovo stanje promijeni, onda to dijete pozovemo da se integrira s nama, da postane dio nas, da nas dvije, ta verzija Melite i ova verzija Melite se spoji i sa tim spajanjem, dakle, vizualiziramo kako ona ulazi, sjeda u moju energetsko polje, u moju stolicu. Sa tim integriramo i tu energiju i mijenjamo film i mijenjamo uvjerenje, odnosno uklanjamo to uvjerenje i s tim se dižemo na višu vibraciju i
tada omogućavamo energiji želje da uđe u energetsko polje i da se onda očituje kroz naše energetsko polje i tada možemo zračiti i privlačiti ono što želimo, odnosno tada smo na vibraciji rješenja one želje koja je bila odaslana. Evo ga, ovo je jedan način kako se rješavaju uvjerenja, a koji su još drugi načini vezano uz manifestiranje i podizanje vibracije, naravno u sljedećem videu. Bok!